evo taj prostor ćemo malo iskoristiti. Ove, pa odmah, kad smo već ovdje pokazali što i svoju sobu, koju za naše lajtere, pokojene, ovdje u Liku. To smo poredili sve četiri godine, za sve lajtere, poginuo je naše područje. Uvijek je većeg područja ovdje, ali posljedno područje Pika. Ali to nam je knjižnica, ovdje preko, tako da... U knjižnici smo to nekaj četiri godine. Oni koji su poginuli na ovom području. Čili je smisao bio da zapravo kad dolazi u knjižnicu, kad se dolazi ovaj, djeca konzumiraju sve što je vezano za, za čitaonicu i knjižnicu, da prvo dođu i ovdje, da bude odmah tako na jednom mjestu. I to je zapravo ovaj... Imamo i trenutno gore onu izložbu ovaj, od Damira Hojke. Sada provjeriti da su povijek udovice i osnovnu socijalnu pomoć. Iz toga je protekla jedna udruga koja je zapravo interesantna. Žene su izuzetno aktivne. Udruga koja je djeluje punih 17-18 godina. I evo, mnogi dati ga budu krenuti, pa to djeluju. Nakon određenog vremena se raspadu, međutim, mi imamo jednu vrlo, vrlo aktivno i vrlo... Čak i evo, tu je zbog koji je lijepa. Evo da malo popravljamo. Vidjeli smo se već. To je zaista jedan kvartić u Zagrebu. Imamo vrlo, vrlo dobar gradski zbor, evo, punih 15 djeluje. Za tu populaciju, tako malo, bez prekida, puno veći gradovi nemaju nikakvog zbora. Mi imamo i hvala Bogu, prate nas u svim situacijama i svim izbivanjima. Samo žene hvala. Rekao da imamo udrugu žena koja također ovdje djeluje, dakle da ovaj prostor koji je inače, dakle evo, više namjenski, pa i žene sutra i zbor je, i tako da imamo te udruge koje sad daj se više, mislim, rekao se da se i za svakog uspješnog muškarca to je uvijek, tako? Da žena, ali imamo udruge žena. Da nema njih, mi smo ovako slabe, da bi same krenule. Dobro, evo, malo se osvijeli, vidjet ćemo se na trgu. Hvala. Subota je taj dan kad možemo pustiti ljude, radni dan, zbog toga smo to pomakli za dva dana unaprijed, ali evo, bitno je reći, Lipik je prvi oslobođeni grad, dakle urban bilo više prije toga oslobođeni periferni sela i tako dalje, ali nešto što predstavlja urbanu cjelinu, dakle to je bilo 6. prosinca, kada je Dubrovnik, Sveti Nikola, najviše stradao, kada su granatirali, kada su mnogi gradovi visili, tada je ovaj, Lipik oslobođen, evo mi se možda medijski nije to dovoljno poznat, mi smo mali gradić, nije velika sredina, ali je to činjenica da od tog dana zapravo u Hrvatskoj kreću sve stvari na bolje. I ovaj, a pa zato za tu prigodu smo i otvorili ovu izložbu. Ovo je inače više namjenski naravno prostor, više smo imali jednu promociju jedne knjige koja je najbolje, ovaj godine na temu Domovinski rat od doktora Mićevića iz Kutine, tako opet za ove dane koje ne dolaze, imali zgodnu prezentaciju te knjige, a dobar dio te knjige, dakle jedan riječnik koji se prvi uključio u Kutini i organizirao je svetet u okviru 56. Kutinske bojne, napisao je autentičnu stvar, evo tako da smo i to upriličili. Inače, kažem, prostor je više namjenski, s tim da mi imamo tu zovemo malo do nas dvije prostore koje zovemo talijanska ambasada. A zašto? Zato što ovdje živi značajna talijanska zajednica. Doseljena prije 120 godina.
5 godina iz područja Beluna. To je bilo pirao Sudrovski, oni su nevjerovatno ovdje dobro, čak mogu reći, kroatizirati, za razliku neki drugi prostor. I stopili se sa ovim stanovništvom ovdje i oni su nama bili od izuzetne pomoći, baš upravo za vrijeme Domovinskog rata. Iz razloga što su, dakle, oni bili napadnuti, što su se branili i što su zapravo onda talijanski mediji prepoznali da su njihovi sunarodnjaci, ti koji su napadnuti, bili su zapovjednici i to je imalo za rezultat da su oni pripomogli i opremanju ovog prostora i jednim dijelom čak na početku su dali jednu malu injekciju za izgradnju. To je zapravo zanimljivo, sad jedna grupa ljudi piše o tim Hrvatima u sastavu Hrvatske vojske. I zapravo, odnosno tom etničkom ima, negdje oko 10% je bilo. Znate, što je zapravo jako puno s obzirom na nastoje. Zanimljivo je bilo, da, baš tako, upravo kod Italijana. Oni su ostali frapirani, Italijani, od njih bije glas kao oni su, nije su upravo Bosni. Mi su tamo bili pitko, dogodili su zapovjednici, dva zapovjednici, bili upravo talijanske nacionalnosti. Naravno, oni su ovdje, oni žive ovdje, s našim ljudima. I prvi načelnik općine, tada je bila općina, kasnije grad, je bio Zanetti Marini, talijanskog podrijetla, stopljen sa Hrvatima ovdje. I to je zapravo sada tog trenutka na neki način pribijali tu medijsku blokadu i u početku sve predrasude koje su bile. Svima, dakle, ne samo o Italijanima, nego bili su i Česi, i oni su se tu maksimalno kuće. Jer imam isto, mi imamo i sad dvije značajne grupacije, i Čeha, i Italijana, naravno, bila je i Srba koji su bili na našoj strani, ovdje sad. Evo, polako ćemo krenuti, evo i umjetnika gospodina Ibrovića iz Zagreba, akademskog kipara koji je izrazio pismu prvog hrvatskog predsjednika. Gospodin Ibrović, vi ćete ocijeniti njegov A inače i branitelj, pa smo ga zato i izabrali. Najrepetivnije što imamo, jer drugi dio tam gdje je stan dio lječivište, dio tam ima reći par koji su već poručeni, nije odmah. Ja koristim priliku da se zahvalim gradonačelniku, gradskoj upravi, akademskom kiparu Imroviću i svima onima koji su zaslužni za danas za ovo otkrivanje trga hrvatskim braniteljima. Vi ste prvoga hrvatskoga predsjednika, jer je to itekako važno ne samo za ove nove generacije, mlade generacije koje dolaze, da se zahvalimo i braniteljima i svima poginulima i civilnim žrtvama koji su dali za slobodu i samostalnost Hrvatske, već isto tako i kao podsjetnik da se može živjeti ne samo u slobodnoj, nego i suverenoj zemlji, a to je načelo po kojim je prvi hrvatski predsjednik vodio Hrvatsku državu prvih 10 godina i to je načelo po kojem Hrvatska može i u buduće biti uspješna zemlja u kojoj će se dobro i dostojanstveno živjeti.